Gradske teme. Emisija o aktualnim gradskim temama. Svake srijede u programu BBR-a razgovaramo s predstavnicima grada Bjelovara. Gradske teme. Srijedom od 13 sati i 30 minuta. 13 sati i 30 minuta, dobrodošli u Gradske teme. S nama je naš bjelovarski gradonačelnik Dario Hrebak. Dobar dan. Dobar dan vama i svim vašim slušateljicama i slušateljima. Evo, prošli tjedan Bjelovar je primio jednu lijepu vijest. Visoka tehnička škola Bjelovar dobila je dopusnicu za uvođenje 3. studija i to računarstva. Evo, što to znači za naš grad? Ovo znači jako puno. Grad Bjelovar je osnovao visoku tehničku školu još 2007. godine i praktički 10 godina mi čekamo taj 3. studij koji je naravno po zakonu potreban da bi Bjelovar dobio veleučilišni status, odnosno da bi Bjelovar doista bio veleučilišni grad. I evo, nakon 10 godina dobili smo osim mehatronike i sestrinstva, koji su sad 2 smjera koji grad Bjelovar ima na tehničkoj školi, mi smo dobili i 3. studij i studij računarstva. Ne moram vam govoriti, ulaganje u obrazovanje znači jako puno. Bjelovar će status veleučilišnog grada dobiti krajem ove godine. Upisat ćemo na ovaj 3. studij jedan veliki pozamašan broj studenata. Bjelovar, veleučilišni grad, sama riječ govori, znači će puno u smislu obrazovanja, poželjnosti kao ciljane destinacije iz cijele Hrvatske, naših mladih ljudi koji će htjeti studirati u Bjelovaru, jako puno znači. Jako puno znači jer jedan dio tih građana će, tih mladih ljudi će postati građani grada Bjelovara. Isto tako ne moram vam govoriti koliko to znači i za postojeće studente koji neće morati ići u Zagreb, koji će moći studirati računalstvo u Bjelovaru. Šta će točno obuhvaćati studij računarstva? Pa evo, studij računalstva je nešto novo. To je ono što ja mislim da je dobro i što je i bivša vlast dobro procijenila. Mi se ne trebamo samo usmjeravati na ono što je danas popularno među mladima, nego ja osobno mislim da je bitno da usmjerimo se na one studije nakon kojih, po završetku kojih će naši mladi sugrađani ostvariti vrlo brzo i posao. Što se tiče računalstva, ono je upravo jedan takav primjer, sjajan primjer onoga što ne samo Bjelovar treba i bjelovarsko gospodarstvo, nego ono što treba i naša, dakle u Hrvatskoj. U kurikulumu novog studija, to smo neki dan rekli na tiskovnoj konferenciji, obavijestili građane, uključeno je učenje programskih jezika, ciljanje učenja upravo onih programskih jezika koji se danas i traže na tržištu, što će omogućiti sigurno da se upravo mladi obrazovni kadrovi vrlo brzo zaposle. Po završetku studija polaznici će biti osposobljeni za poslo izrade računalnih aplikacija, za osobna računala, internet, izrade aplikacija za ugradbena računala, industrijske sustave, mobilne uređaje, projektiranje, programiranje, održavanje računalnih baza podataka i cijeli niz stvari vezanih uz implementaciju u IT aplikacija i ostalih koji su danas na upravo tom segmentu i na tržištu rada jako, jako potrebni. Tako da ja vjerujem da će jako puno naših mladih se zaposliti upravo u tom sektoru koji je potrebno sigurno na tržištu rada. Evo, Erste banka je strateški partner koji je puno pridonio osnivanju studija računarstva, ali tako? Pa grad Bjelovar sa Erste bankom ima već dugogodišnju suradnju, vi znate cijelu tu povijest, ja mislim da je to jako dobra suradnja, pogotovo u smislu ovog smjera računalstva. Ne moram niti naglašavati da evo i prošli tjedan je gospodin Kristof Šefbek, predsjednik uprave Erste banke sa svojim timom došao ovdje u Bjelovar, raspitivao se upravo i za smjer računalstva, suradnju koju ćemo ostvariti s Erste bankom. Vi znate da Erste banka upravo ovaj informatički dio ima centar upravo u Bjelovaru, potrebe su i njima jako velike i ja vjerujem da će upravo evo u suradnji s Erste bankom mnogi mladi koji završe upravo ovaj studij pronaći svoj posao unutar Erste banke. Mislim da je to jedna dobra sinergija, nastavak suradnje s Erste bankom i vjerujem da će evo i naši građani imati koristi od toga. Da, evo, studij navodi da će imati izvorne predmete baš vezane uz taj bankarski sektor i naravno i ostale predmete za učinkovitije poznavanje poslovnih procesa i samozapošljavanje. Evo, da li će omogućiti možda i nekakvu praksu i mentorstvo?
Pa da, gledajte, mi smo dogovorili i razgovarali o tome na sastanku sa predstavnicima Erste banke. Studij računalstva nudit će jedan, ajmo reći tako, ekonomski paket, nešto drugačiji u odnosu na srodne studije izvan našeg grada, odnosno nudit će upravo izborne predmete vezane za bankarski sektor. Dakle, ono što Erste banka traži, ono što je upravo njoj bitno i na temelju čega će ona zapošljavati neke nove ljude koji će sigurno nalaziti prvenstveno u Bjelovaru. Naravno, isto tako, studij uključuje i ostale predmete koji su potrebni za učinkovitije poznavanje poslovnih procesa i samozapošljavanje. I također velika je stvar što će računalstvo među prvima u Hrvatskoj imati studij koji će učiti studente programirati u programskom jeziku Python, koji je na međunarodnoj razini prepoznat kao jedan od najboljih. Dakle, to je ono što bih ja osobno htio da Bjelovar bude, da u određenim stvarima mi prednjačimo, da u određenim stvarima mi budemo prvi u Hrvatskoj. I evo, ovo je jedan od primjera, dobrih primjera suradnje sa gospodarskim sektorom, gdje mi doista zapošljavamo one ljude koji će nakon što završe svoj studij imati relativno osigurano mjesto na tržištu rada. Govorim relativno osigurano, nikad ne možeš u 100% obujmu. Međutim, naši pokazatelji koje imamo kažu da studenti sa visoke tehničke škole u Bjelovaru su potrebni na tržištu rada i relativno brzo se zapošljavaju nakon što završe svoj studij, što je jako bitno. Evo, mi smo malo prošetali po gradu, pitali naše građane znaju li uopće za taj treći studij i evo, pitali smo njih što si misle o tome, da li možda još nešto treba i tako to. Da li znaš da je u Bjelovaru, nedavno postao veleučilište? Da, znam. Koji su smjerovi se možda? Sestrinstvo, mehatronika i računarstvo će biti sad. Ti studiraš? Da, studiram u Čakovcu. U Čakovcu? Sa učiteljicu? Ne, računarstvo. Računarstvo? Da. Da li možda sad razmišljaš da se prebaciš ovdje? Pa ne, mislim da neće to biti moguće, pošto se sad tek otvara, ja ću drugu godinu. Aha, dobro. Da li bi bilo dobro možda još koji smjer? Pa ako se može, bilo bi dobro. Ti pada možda koji na pamet, onako što najviše ljudi upisuju? Da. Pa možda učiteljski. Jel vi znate možda da je Bjelovar postao veleučilišni grad nedavno? Da. Da. Znate možda koji su smjerovi sve? Pa, možda jedno par ih znam, ali ne znam baš sve. 3 imamo samo. 3? Da. Računalstvo? Da, je. Bravo. Mehatronika? Da. Ja? Da. Sestrinstvo. Tako je. Ja, mislite da li bi trebalo možda još koji smjer ubaciti? Pa da budem iskrena, ne bi jednostavno sam nekako sa školacima davno iza sebe, pa ne znam. Ne znam. Studiraš ili? Ne, još imam srednju školu. Još srednju školu, evo šta planiraš pošto srednja škola? Planiram na KBF u Zagreb. Aha, dobro. Evo, misliš da bi u Bjelovaru možda još koji smjer se trebao ubaciti? Pa, neka filozofija, neka kroatistika, nešto tako bi trebalo. Eto, nešto bi možda tako trebalo, znam da je sada stvarno prerano za pričati o tome, no evo, razmatrali se možda u nekoj dalekoj budućnosti još koji studij. Iskreno, ja bih htio malo prokomentirati ovu anketu. Doista me iznenadio broj građana koji su jako dobro upoznati oko toga što u biti se pruža Bjelovarčanima, koja prilika, koji su to sve studiji koji se prakticiraju na visokoj tehničkoj školi, to me doista iznenadilo. Što se tiče ovog vašeg pitanja, ja sam osobno presretan da smo mi dobili taj treći studij i mislim da trebamo ići korak po korak. Već sa ova 3 studija koji su izuzetno traženi na tržištu rada, mladim Bjelovarčanima će biti pružena prilika da doista nešto, ne samo završe određeni fakultet, nego da doista ta svoja primijenjena znanja vrlo brzo nakon završenog fakulteta i primjene u praksi. Znate, i sam sam završio fakultet i znam koliko je bitno da nakon što si svjež, nakon što završiš fakultet, koliko je bitno da se zaposliš odmah, a ne da čekaš 2 godine, za 2 godine relativno ta znanja brzo i ishlape. Zato mislim da je jako dobro da ovi postojeći studiji koji jesu, da ih održavamo. Grad Bjelovar, ne moram ni reći da financira praktički u velikom iznosu upravo funkcioniranje visoke tehničke škole, ići ćemo u tom smjeru. Za sad je ovo dovoljno, imamo dobra 3 studija i velika zainteresiranost naših mladih za pohađanje, što govori i podatak koliko ih u biti imamo na visokoj tehničkoj školi. Ja bih upravo naglasio da je danas visokotehnička škola izrasla u prepoznatljivu visokoškolsku ustanovu u regiji,
te u akademskoj 2016. odnosno 2017. studira 705 studenata na 2 priznata preddiplomska stručna studija. Dakle, studij mehatronike 192 studenta i studij sestrinstva 513 studenata. Znači, to govorimo samo o 2, sad ćemo dobiti 3, za sad je to sasvim dovoljno. Evo, koliko se možda planira studenata koji će na jesen upisati računalstvo i koliko se plaća sami studij? Pa evo, mislim, mi planiramo upravo što se tiče samog računalstva upisati, mislim da je to negdje oko 60-ak studenata. Novi preddiplomski studij, cijena kao i za druge sve smjerove je 7.500 kuna, a izvanredni studij će koštati 10.500 kuna. U razgovoru sa nekim građanima, naravno da je cijena dosta visoka, međutim moram vam reći da kada smo uspoređivali sa svim ostalim studijima u Republici Hrvatskoj, ova cijena je daleko najjeftinija i mislim da je naravno automatski prihvatljiva našim Bjelovarčanima, jer kada vi uzmete u obzir da naši mladi neće morati odlaziti tolikim brojem u Zagreb, da će moći studirati ovdje, kada vidite po kojoj cijeni će studirati ovdje, a neće morati živjeti tamo, praktički vam to dođe na isto i mislim da je cijena vrlo prihvatljiva. Nije se mijenjalo od osnivanja Visoke tehničke škole, odnosno od akademske godine 2008. godine. Naravno, grad Bjelovar jako puno tu participira u toj cijeni i mislim da je ona za ovu razinu mislim da je jako prihvatljiva i primamljiva prema studentima. Evo, postoji jedna novost vezana uz subvencioniranje stanovanja za studente. Tako je, novost je da od mjerodavnog ministarstva je ishođena subvencija za stanovanje, 20 studenata će u punoj subvenciji imati organiziran smještaj u novom učeničkom domu, 30 studenata će dobiti subvenciju dijela troškova za primjetni smještaj. Znamo kakva su danas vremena, znamo da se gleda na svaku kunu, ja vjerujem da će isto tako i takva pomoć studentima koji dolaze izvan grada Bjelovara jako puno dobroga donijeti. Jel? Da. 13 sati i 45 minuta, mi se vraćamo u gradske teme. Evo, spomenuli smo i na početku već da je grad Bjelovar osnivač Visoke tehničke škole i puno ulaže u nju svake godine. Tako je, grad Bjelovar je jedini osnivač Visoke tehničke škole. U strategiji gospodarskog razvoja grada Bjelovara kao najvažnije odrednice razvoja su upravo gospodarstvo, te razvoj i ulaganje u obrazovanje. Mi svi znamo da danas 1 kuna koja se uloži u obrazovanje indirektno se vraća u proračun kao 3 kune. Tako da grad Bjelovar je to prepoznao, grad Bjelovar izdvaja za obrazovanje i za odgoj 44,5 milijuna kuna u 2017. i otprilike to svake godine ista cifra. Ne moram napominjati da je to skoro nešto malo više od 1/3 izvornog gradskog proračuna. To su velika sredstva. Za 2017. recimo za Visoku tehničku školu grad Bjelovar je izdvojio 2.200.000 kuna. Za visoko obrazovanje radi se o 8 milijuna kuna ukupno, te 755.000 kuna za program stipendiranja i kreditiranja. Ove godine grad stipendira 32 studenta. Mislim da su to velike brojke i mislim da doista grad Bjelovar je grad znanja. Nakon što doista ostvarimo i tu našu završnu želju, tu tehničku jednu samo stvar koja nam nedostaje da postanemo veleučilišni grad, kad realiziramo i to da Bjelovar postane veleučilišni grad, mislim da možemo u potpunosti biti zadovoljni što se tiče obrazovanja i ulaganje grada u obrazovanje. Evo, što se očekuje od upisa ove godine, hoće li sva mjesta za novi studij biti popunjena i smatrate li da će svi ti studenti naći posao nakon završetka studija? Pa ja osobno mislim da će sigurno biti velika navala, pogotovo evo vidimo i građani su upoznati očito da računalstvo je nešto moderno, nešto što je trend, ali isto tako nešto što nakon što završiš upravo taj smjer, taj studij, vrlo lako, barem tako statistike pokazuju da se možeš zaposliti. Ja ću samo evo par statističkih podataka reći vezano za upravo taj studij računalstva, koje su naše očekivanja. Recimo evo, kada govorimo o zapošljavanju, moramo spomenuti da do 20. srpnja 2017. na Visokoj tehničkoj školi studij završilo ukupno 509 studenata, 124 stručna prvostupnika inženjera mehatronike i 385 stručnih prvostupnika
prvostupnika sestrinstva. Izrazito je visoka zaposlenost upravo tih završenih studenata. Prema našim podacima, odnosno podacima mirovinskog osiguranja, od ukupnog broja završenih studenata gotovo 80% ih je zaposleno. Mehatronika ima taj udio 77%, a sestrinstvo 82%, dakle podjednako, što govori dovoljno o tome da su jedan i drugi studij izuzetno traženi, ali da isto tako i jedan i drugi studij imaju visoku stopu zaposlenosti studenata nakon što završe studij. Vjerujem da računalstvo ni po čemu neće odudarati od tog prosjeka i s obzirom na veliku potrebu na tržištu rada za računalnom strukom, upravo tako očekujemo da će biti i sa računalstvom. Dakle, svi preduvjeti su ispunjeni. Pozivam Bjelovarčanke i Bjelovarčane, naše mlade ljude da ostanu u Bjelovaru, studiraju u Bjelovaru i ono što je najbitnije da se zaposle ili u Bjelovaru ili u nekom drugom gradu Republike Hrvatske. Ne trebamo samo se osvrtati na Bjelovar. Mi smo svi Bjelovarčani, međutim izuzetno bitno da ti mladi ljudi nađu posao u Hrvatskoj, a ne u Irskoj, Njemačkoj ili nekim drugim zemljama Europske unije. Ne moraju, evo, ja ću biti zadovoljan da se ne moraju se zaposliti u Bjelovaru, a ne kao ostanu u Hrvatskoj. A s obzirom evo da je takav fakultet, stvarno mislim da nije problem za pronaći posao, čak i od kuće se može raditi s njime. Naravno, upravo tako. Evo, 13 sati i 50 minuta, bile su to još jedne gradske minute u programu BBR-a. Hvala našem gradonačelniku.